Prije nego što krenemo sa proglašenje pobjednika, obratit će nam se u ime suorganizatora ove današnje proslave dana oslobođenja Topuskog, predsjednik udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Zlatko Abramović. Poštovani hrvatski branitelji, hrvatski ratni vojni invalidi, drage sugrađanke i sugrađani, dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam ispred braniteljskih udruga općine Topusko i sa jednim malim vremenskim odmakom čestitam vam 21. godišnjicu vojno-redarstvene operacije Oluja, dan pobjede i domovinske zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja. I dan oslobođenja Topuskog, naravno. Ovi dani ponosa i slave osobita su prigoda da se prisjetimo naših prijatelja, suboraca, hrvatskih branitelja koji su svoje živote dali za slobodnu i neovisnu Republiku Hrvatsku. Dragi prijatelji, prije 21 godinu, nakon završetka vojno-redarstvene operacije Oluja, gotovo jedna četvrtina hrvatskog teritorija vraćena je u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske i oslobođena je od velikosrpskog agresora. 5. kolovoza 1995. godine bit će zlatnim slovima upisan kao najvažniji datum u novijoj hrvatskoj povijesti. Datum kada je Hrvatska izvojevala najsjajniju vojnu pobjedu i oslobodila najveći dio okupiranog teritorija Republike Hrvatske. Trajna zadaća nas hrvatskih branitelja je uvijek i iznova isticati legitimnost, legalnost, opravdanost i briljantnu provedbu vojno-redarstvene operacije Oluja. Nikada nećemo dopustiti onima koji zbog pojedinačnih, sporadičnih ekscesa, ubojstava žele baciti mrlju ili staviti upitnik na provedbu vojno-redarstvene operacije Oluja. Nekoliko godina zaredom učestalo sa one druge strane za vrijeme obilježavanja vojno-redarstvene operacije Oluja čuju se razne prigovori od onih koji su izvršili agresiju na Republiku Hrvatsku. Prekomjernim pod navodnicima granatiranjem i slanjem diplomatskih nota koristeći se manipulacijama i lažima žele falsificirati povijest, od žrtve napraviti agresora, a od agresora žrtvu. Zadaća nas hrvatskih branitelja, ali i svih građana Republike Hrvatske, koji Hrvatsku smatraju svojom domovinom, je stati u zaštitu i obranu najviših vrijednosti Domovinskog rata, koji je temelj stvaranja Hrvatske, neovisne Hrvatske države. A za to su najzaslužniji hrvatski branitelji na čelu sa prvim predsjednikom Republike Hrvatske, doktorom Franjom Tuđmanom. Dragi prijatelji, 21 godinu nakon vojno-redarstvene operacije Oluja, naša mlada država suočena je sa nizom izazova i problema, kao što su nezaposlenost, gospodarska i ekonomska devastacija, demografska erozija, odlazak i iseljavanje mladih ljudi, duhovna i moralna kriza. Zbog ovakve situacije najveću odgovornost nose političke elite, odnosno oni kojima smo mi dali svoje povjerenje. Mi, hrvatski branitelji, tražimo i zalažemo se da hrvatsku državu vode mladi ljudi koji će karakterizirati domoljublje, poštenje, znanje i boljitak cijele zajednice, a ne osobni probitak i vlastiti interes. Nadamo se da će sljedeći parlamentarni izbori iznjedriti takve osobe i da će naša zemlja krenuti u pozitivnom smjeru. Na kraju, dragi prijatelji,
Sutra je veliki blagdan u našem narodu. Blagdan uznešenja Blažene Djevice Marije, u narodu poznatiji kao Velika Gospa. Mnogi naši sunarodnjaci večeras i noćas već su krenuli na dug put pješice po nekoliko desetaka kilometara. Od istoka Republike Hrvatske prema svojim marijanskim svetištima, od Aljmaša, Voćina, Marije Bistrice, Trsata, do najjužnijeg marijanskog svetišta Sinja. Ja pozivam vas sa ovog mjesta da se i mi također sutra u našem marijanskom svetištu, naše Sisačke biskupije, otiđemo i priključimo se svetoj misi u Gorama. Zamolimo Blaženu Djevicu Mariju i njezin zagovor za boljitak i sreću naših obitelji i naše domovine Hrvatske. Dragi prijatelji, u toj nadi želim vam svako dobro. Neka nam živi vječna i jedina domovina Hrvatska. Živjeli!